dakle. I veliki pozdrav svima, danas kao što mogli vidjeti imamo jedno kućište test, u pitanju Modecom Alfa M2 kućište koje je stvarno jedno izuzetno kućište. Ajde počet ću prvo od samog dizajna, kao što možete vidjeti dizajn je toliko minimalistički da je to mene oduševilo kada sam prvi put vidio ovo kućište. Imamo gore i sa strane, sa svih strana imamo plastiku, znači gornja i prednja strana je od plastike koja ima teksturu brušnog aluminija, što je perfektno, to smo već vidjeli na spektrumu i stvarno delo izuzetno ta tekstura brušnog aluminijuma. Sada sa strana imamo Plexiglas i s ove i sa druge strane samo drađe, evo ga Plexiglas. Plexiglas ukratko izgleda ovako i malo je zatamljen. Vidite, stvarno je dobra kvaliteta ovaj Plexiglas, znači ovakva ploča, znači baš je super odrađena ta i ta. Odlična su kvaliteta to. Se tiče samo kvaliteta aluminijuma sa kojim je rađeno ovo kućište gdje nije plastika, znači stvarno ekstra kvaliteta i tu nema greške. Znači stvarno kvalitet izrade me je oduševio toliko da sam, ne znam, zapaljen što se tiče samo kvaliteta. E sada, dolazimo do prave stvari. Ova, gledajte sada kako kućište. Toliko je prostorno da možete staviti, pa vidite, mislim da možete i veće grafike od ove 750 Ti, vidite, toliko je prostorno kućište. Ali, za ITX matične ploče je namjerno, sada zbog čega. Kao što vidite, prvo je malo i šrafovi koji su unutra su, a da kažem, zapopniknovani i jednostavno ne mogu da se izvade i kada stavljate ovu micro ATX ploču imat ćete problema zato što jedan šraf, odnosno ovo je jedan stand-off na samoj kućištu nedostajeći za micro ATX ploču. Sada druga stvar što mi se sviđa je ovo prostorčiće za ugradnju SSD i hard disku, fenomenalno. Tako da ni SSD ni hard disk neće da se vide, ali kao što znate ovo kućište je malo i nemamo nešto prostora za cable management. Što nam kažem što tiče temperatura, za gaming nije, znači zapravo ovo kućište nije za gaming već je namjerno za HTPC računare. Zašto? E samo, sa zadnje strane imamo dva mjesta za ventilator od 80 mm. I šta se zapravo dešava? Kada sam pustio test u Prime DRS-5, znači kada je kućište bilo zatvoreno imao se temperaturu kao što možete vidjeti na ekranu od 95 stepeni, što je mnogo, znači mnogo, a imamo hlađenje na procesoru koji je vrejt. Kada pustim Prime 95 u onom skroz tortur testu za procesor imam temperaturu u RAID Max onom mom kućištu sa dva ulaza i jednim izlazom, mislim da imam ventilator za izlaz, imam temperaturu od oko 77-78 stepeni, a u zatvoru u ovom kućištu imam temperaturu od 95 stepeni. E sada također možete vidjeti na ekranu da imam temperaturu od 80 i neki stepen za otvoreno kućište, znači kada uzmem jednu stranu bez otvoru, znači imamo manju temperaturu. E sada gdje nastaje problem? A ok, nije to temperaturu 75 u full, to testu nije neki problem, ali šta je problem? Problem recimo kad igrate igre i vidite da se igra lifespan standing i šta se ima problem? Temperatura mi je došla za otvoreno kućište na 77 stepeni, što je mnogo. Ali ni tu nije problem, 70 stepeni je opet ok, šta znam, nije to neka temperatura zbog te koje treba da se mi opterećimo. Ali, šta je problem? Problem je što ta toplota nema gdje da izađe tih 70 stepeni, neće da se spusti tako lako. Zapravo treba će mu sati da se spusti na 60 stepeni, jednostavno ta toplota nema gdje da izađe, osim ukoliko ne ugradite dva ventilatora 80 mm koje zapravo nisu nešto fenomenalno. Sada, šta je još da vam kažem ovo kućište, namjerno kao što sam rekao za HTPC računare i nije za gaming računare, jednostavno ne može da ohladi ovo kućište koliko zapravo treba da ohladi se gaming računare. Ovaj procesor, 95 stepeni se ima u Prime 95 što je mnogo. Sada vidite kako se to sve smestio, izgleda lepo, nema neki cable management, imamo vezice, sa prednje strane možemo vidjeti samo power dugme sa dva USB 3.0 i HD audio portovima. Stvarno što je dobra stvar je što može da stane, vidite, ovo full na fajdi. Nemam šta više da dodam, kućište je stvarno savršeno. Bar za HTPC računare i neke računare koji neće služiti za gaming, koji će imati statička hlađenja i na grafici i na samom procesoru, jer temperaturu koju stvaraju procesor i grafički jednostavno nemate gdje izbaciti. E, to je taj problem, jer nemamo gdje da uvučemo vazduh, zapravo nemam nigdje da se uvuče vazduh, a samo imamo da ga izbaci i to onda nemamo nikakav protok vazduha unutra, to će samo zagušiti unutra sam račun. Znači, zaključak ovog kućišta je stvarno da kucam u metal, stvarno je dobro. Šalim se, da kucam u drvo. Taj je full ATX napajanje, kao što vidite, mogu da stanu i grafičke i micro ATX ploča, ali problem kod tih micro ATX ploča što mora se skine. Ovo mora se skine da bi stala micro ATX ploča, zato što jednostavno ne može ovo da se ugura sa micro ATX ploču zbog baš tih pop nitrovnih standoffova, i te standoffove nećete moći nikako pomeriti. Ali što tiče ITX formata i HTPC računara sa statičkim hlađenjem, to je stvarno će izgledati lepo, fenomenalno. Ako su ugradili neke RGB i ovo zatamljeno, ovaj zatamljeni Plexiglas, bit će tu sve full. Mislim da vredi ovo kućiće na 20 evra koliko košta, ali samo u slučaju da ne koristite za neki high-end gaming, inače ima da se skuju sve ove komponente unutra. I mislim da ste videli dosta ovom kućiću, sam dosta pričao. Odi to. I drugari, to je to bilo što se tiče Modecom Alfa M2 kućišta, a mi se vidimo u neku narednu klipu. Ćao!